Uvažene dame i gospodo, poštovani gosti, srdačno vas pozdravljamo i zahvaljujemo što ste svojom nazočnošću uveličali obilježavanje dana našeg grada. Iza nas je ostala još jedna teška godina, puna neizvjesnosti i izazova. Već gotovo dvije godine taoci smo pandemije koronavirusa koja je cijeli svijet stavila pred kušnju, a njene posljedice će se osjećati još jako dugo. Ipak i u takvoj ekonomski nezahvalnoj situaciji nastavili smo raditi na jačanju gospodarstva, čime se stvaraju pretpostavke za otvaranje novih radnih mjesta. Ponosni smo na činjenicu da je odluka o vraćanju dijela novca gospodarstvenicima koji kupe zemljište u gospodarskim zonama na području grada Ljubuškog, a koju je jednoglasno podržalo gradsko vijeće, već dala značajne rezultate. Nakon mesne industrije, braća Pivac, čiji pogon je već u izgradnji u gospodarskoj zoni Mostarska vrata, nedavno je potpisan ugovor s jednom od najuspješnijih grupacija u Bosni i Hercegovini, tvrtkom FEAL, koja se odlučila svoje poslovanje širiti upravo na području grada Ljubuškog. Ovim putem im još jednom izražavamo dobrodošlicu u naš grad. Zahvalni smo i svim ostalim poduzetnicima koji posljednjih mjeseci rade na proširenju postojećih i izgradnji novih pogona Jurprom, AG Frigo, BM, Laser, Planinić, Vinarija Majić, samo su neki od njih. Uz gospodarstvo, veliki potencijal i stup razvoja Ljubuškog kraja je poljoprivreda, gdje se također pravi iskorak. Uređen je registar proizvođača, nastavljena je realizacija projekta usklađivanje gruntovnice i katastra poljoprivrednog zemljišta. Ovdje bismo izdvojili projekat IFAD, kroz koji je uz sufinanciranje grada Ljubuškog i županije Zapadnohercegovačke ljubuškim poljodjelcima u prošloj godini nabavljeno 80 plastenika, kao i završetak betoniranja dijela vodonatapnog kanala u Vojnićima i Klobuku, žile kucavice ljubuške poljoprivrede. Najkvalitetnije zemljište koje se nalazi na samom ulazu u Ljubuški ponovno je vraćeno u ruke vinogradara i vinara. Zahvaljujući suradnji s vladom Županije Zapadnohercegovačke, proveden je postupak davanja u koncesiju plantaže vinarima. Potpisani su ugovori sa 6 ljubuških vinara koji su se obvezali podignuti nove nasade vinove loze. Radovi su u punom jeku. Ponosni smo i na realizaciju projekata prekogranične suradnje u kojima sudjeluje grad Ljubuški. Projekt Fortnet je završen u 2021. a projekat Heritage Revived je u realizaciji. Ulažu se milijunski iznosi u obnovu tvrđave Hercega Stjepana Kosače, koja je simbol Ljubuškog, gdje se iz ruševina ponovno podiže povijesno zdanje koje bdije nad našim gradom. Zahvaljujući tim projektima, u Ljubuškom će u sklopu posjetiteljskog centra na lokalitetu rimskog vojnog logora Bigeste biti izgrađen i in situ muzej, jedinstven u Bosni i Hercegovini. Javno poduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine osiguralo je sredstva za završetak radova na prvom dijelu zapadne obilaznice od novokružnog toka do spoja s ulicom Petra Barbarića, na čemu im ovim putem zahvaljujemo. Zahvaljujemo i cestama Županije Zapadnohercegovačke na realizaciji projekta ceste prema gradskom groblju u ulici Fra Nikole Ivankovića, gdje se uz novi asfaltni sloj postavlja i rasvjeta. Ova investicija se realizira zajedničkim sredstvima Županije Zapadnohercegovačke, grada Ljubuškog i javnog poduzeća Parkovi d.o.o. Ljubuški. Svjesni smo kako bolja infrastruktura znači i veći investicijski potencijal, koji nam je svima jako bitan, jer razvoj i jačanje konkurentnosti gospodarstva su ciljevi kojima svi stremimo. U proteklom razdoblju započeli su i radovi na izgradnji sustava javne odvodnje na području grada Ljubuškog te drugim aktivnostima vezanim za zaštitu izvorišta Prud. Završavaju se radovi na prvoj fazi izgradnje vodovoda Studenci, Ligat i Trseljevina u vrijednosti od 500.000 konvertibilnih maraka. Ponosni smo da je grad Ljubuški podržao projekt podizanja križeva na groblju Mira na Bilama za žrtve s područja grada Ljubuškog, za što smo u 2021. godini iz proračuna izdvojili 60.000 konvertibilnih maraka.
očuvanje sjećanja na domovinski rat i veća izdvajanja za branitelje na razini grada naša su obveza prema svim našim poginulim i stradalim sugrađanima i njihovim obiteljima, svima koji su nesebično stali u obranu svog naroda kako bi nove generacije živjele u miru. Pružili smo podršku braniteljskim udrugama, a u planu je i izgradnja spomenika kojim ćemo nove generacije svakodnevno podsjećati na istinske heroje naše povijesti. Jačanje demografije također je jedan od prioriteta lokalne vlasti grada Ljubuškog. S tim ciljem doneseno je niz mjera koje bi trebale financijski olakšati svakodnevicu obiteljima s djecom i mladima. Odlukom gradskog vijeća za 50% smo smanjili cijenu gradskog vrtića, koji je sad najjeftiniji u Hercegovini. Zahvaljujući odluci da se iz gradskog proračuna izdvoji 80.000 maraka za privatne predškolske ustanove, smanjena je cijena usluga i u njima. Pravo na ovu subvenciju prošle godine su ostvarila 4 privatna vrtića, a riječ je o mjeri koju će grad Ljubuški nastaviti provoditi i u narednom razdoblju. Uz pomoć Županije Zapadnohercegovačke osigurali smo besplatan prijevoz svih učenika osnovnih i srednjih škola. Isplaćene su novčane potpore za više od 600 studenata s područja grada Ljubuškog, za što je izdvojeno 300.000 konvertibilnih maraka. Nagrađeni su i najbolji studenti, dobitnici dekanovih i rektorovih nagrada. Po prvi put proveden je natječaj za pomoć mladim obiteljima za kupnju prve nekretnine, te je i u proračunu za 2022. predviđeno 200.000 maraka za istu namjenu. Uz besplatne udžbenike koje osigurava naša županija, te besplatne bilježnice i pribor koje osigurava grad Ljubuški, kao i naknade za svako novorođeno dijete, držimo kako su ovo demografske mjere koje olakšavaju život mladim obiteljima u našem gradu. Pokrenuli smo postupak za donošenje regulacijskog plana Duhanska stanica Ljubuški, koji će ubrzo odlukom vlade naše županije za simboličan iznos biti predan na korištenje gradu Ljubuškom. Planiramo taj prostor iskoristiti za opću društveno korisnu namjenu i na taj način srce Ljubuškog vratiti Ljubušacima na korištenje. Nastavili smo uređenje javnih površina. U izgradnji je novi park za djecu kod Doma zdravlja. Završili smo izradu projektne dokumentacije za park preko puta gradskog stadiona Babovac, za što smo dobili sredstva Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine. U prošloj godini smo radili i na rekonstrukciji postojeće i izgradnji nove rasvjete, asfaltiranju po mjesnim zajednicama, sanaciji vodonatapnih kanala i poljskih putova, uređenje infrastrukture u poslovnim zonama, uređenju nogostupa. Zvonjavom novih zvona župa Svetog Ante Padovanskog na Humcu proslavila je svog nebeskog zaštitnika. Donacijama župljana kupljena su 3 nova zvona, koja su na Humac stigla iz Italije. Izgrađen je i novi vanjski oltar, a nastavljeni su i radovi na domu Svetog Ante. Ponosni smo na rezultate rada športskih klubova, posebno rukometnog kluba Izviđač, čiji igrači svojom igrom promoviraju Ljubuški diljem Europe, te tenisača Tomislava Brkića, koji je proglašen i sportašem grada Ljubuškog za 2021. godinu. Jedan od događaja koji je obilježio prošlu godinu je prvi Ljubuški outdoor festival, jedini takve vrste u Bosni i Hercegovini. Festival je posjetiteljima pružio nezaboravan vikend prepun adrenalina, zabave i pozitivne energije, a okupio je preko 600 natjecatelja u trčanju, vožnji biciklom i paraglidingu. Ne sumnjamo u još bolji ljof u 2022. godini. Sumirajući 2021. godinu, moramo reći kako sve navedeno ne bismo mogli realizirati bez pomoći viših razina vlasti, razumijevanja Vlade Republike Hrvatske za naše potrebe i projekte, kao niti bez kvalitetne suradnje s međunarodnim organizacijama. Svima njima još jednom grad Ljubuški zahvaljuje na pruženoj podršci. Naše opredjeljenje u tekućoj godini je sve navedeno podići za letvicu više, približiti se korak bliže cilju, a to je urbaniji, uređeniji, ljepši Ljubuški. U skladu s tim, u ovoj godini planiramo započeti niz infrastrukturnih projekata, među kojima su nastavak izgradnje zapadne obilaznice,
izgradnja kanalizacijskog sustava zapadni dio grada, izgradnja i obnova gradske galerije, izgradnja parka preko puta stadiona Babovac, rekonstrukcija cesta po mjesnim zajednicama i gradskih ulica, nastavak izgradnje vodovoda Studenci i Stubica Zvirići, nastavak sanacije kanala Klobuk, Vojnići, Šipovača, izgradnja nogostupa i rasvjete, uređenje infrastrukture u gospodarskim zonama, uređenje poljske infrastrukture, nastavak radova na obnovi tvrđave Hercega Stjepana, izgradnja muzeja na Gračinama i posjetiteljskog centra, utopljavanje srednje strukovne škole Ruđera Boškovića, rekonstrukcija ceste u ulici Petra Barbarića. Želimo vjerovati kako će nas na putu do cilja i dalje pratiti svi prijatelji Ljubuškog, te da će kroz potpore podržati naše planove i projekte za Ljubuški u kojem se živi, ostaje, u koji se dolazi. I na koncu, svim Ljubušankama i Ljubušacima čestitamo Dan našeg grada, a vama, cijenjeni uzvanici, još jednom zahvaljujemo na dolasku.